Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Ovo su vijesti i događaji dana. Sutra stupaju na snagu amandmani visokog predstavnika na Ustav Federacije. Provjerili smo koje su razlike u odnosu na dosadašnju proceduru. O stanju u Bosni i Hercegovini večeras na zahtjev Rusije raspravlja Vijeće sigurnosti UN-a. Bosna i Hercegovina se predstavila na prestižnoj međunarodnoj umjetničkoj izložbi Venecijanski bijenale. Gost dnevnika ovogodišnji povjerenik i kustos BH paviljona Marin Ivanović. Obilježen Međunarodni dan vatrogasaca. Radni tim u Bosni i Hercegovini kojim predsjedava predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto usuglasio je listu reformi s koracima za provedbu plana rasta za Zapadni Balkan. Lista reformi gotovo je u cijelosti usuglašena s prijedlozima Europske komisije, odnosno više od 97% reformskih aktivnosti usuglašeno je s predstavnicima Europske komisije i izaslanstva Europske unije u BiH. Usvajanje liste reformi za plan rasta za Zapadni Balkan omogućit će Bosni i Hercegovini da od Europske komisije dobije oko milijardu eura, kojim će biti podržane reforme u brojnim područjima. Cilj je omogućiti snažni rast gospodarstva, osigurati vladavinu prava, funkcionalnije institucije, kao i osnažiti poslovnu klimu i sačuvati ljudske resurse u Bosni i Hercegovini. Reforme su istodobno usmjerene na stvaranje uvjeta za osiguranje održive energije, digitalnu tranziciju, bolju IT infrastrukturu, uključujući unapređenje kibernetičke sigurnosti. Predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila je članovima radnog tima u Bosni i Hercegovini i izaslanstvu Europske unije u BiH na predanom radu tijekom usuglašavanja reformske agende. Naglasila je kako su predstavnici svih razina vlasti u Bosni i Hercegovini uključeni u radni tim i na ovaj način iskazali odlučnost i predanost europskom putu i konstruktivnom unutarnjem dijalogu u korist svih u Bosni i Hercegovini. Sutra stupaju na snagu amandmani visokog predstavnika Kristijana Šmita na Ustav Federacije. To će donijeti određene promjene oko izbora predsjednika i dva potpredsjednika Federacije, pa samim time i oko izbora federalne vlade. Koje su razlike u odnosu na dosadašnju proceduru, provjerio je kolega Goran Kutle. Šmitovi amandmani na Ustav Federacije koji od sutra stupaju na snagu donose sa sobom određene potencijale, ali i rizike. Visoki predstavnik je pozivao sve relevantne stranke da usvoje amandmane na Ustav Federacije ako imaju bolje rješenje, ali to čini se nije bila tema razgovora. Faktički se uvodi i de facto i de jure mogućnost preglasavanja u predsjedništvu Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko vidim po reakcijama tih glavnih političkih aktera da su amandmani u cijelosti prihvaćeni. Ono što je za sada sigurno je da se situacija od prije godinu dana kada SDA preko svog potpredsjednika Federacije blokirala izbor vlade Federacije više neće moći ponoviti. Postojala disproporcija između glasova koje je ova stranka osvojila u zastupničkom domu u odnosu na broj izaslanika u klubu Bošnjaka u Federalnom domu naroda. Iako se usporedbom rezultata izbora bošnjačkih stranaka za zastupnički dom i tog sastava kluba Bošnjaka u Federalnom domu naroda, jasno je to svjedočilo ta usporedba da jednostavno te stranke nisu imale većinu bošnjačkih glasova. Tako da se ta mogućnost praktično eliminira. Novost je i mogućnost izvanrednih izbora ako se ne uspije imenovati federalna vlada, što do sada nismo imali i praktično nijedna vlada neće moći biti u tehničkom mandatu 4 godine kao što je bila prethodna. Analitičar Milan Sitarski potencijalni problem vidi u tome što Hrvatima nije ustavom zajamčena pozicija predsjednika Federacije, nego to kao i do sada ostaje stvar dogovora. I Hrvati ako budu u toj lošoj situaciji da spadnu sa mjesta predsjednika na mjesto potpredsjednika, čemu bi se zaista morali odupirati, opet mogu svojim vetom samo dovesti do toga da se iznaredni izbori raspišu. Tako da otvaraju se mnoge ponoviću mogućnosti, ali se donose i mnogi rizici. Sad je sve na političkim predstavnicima, sva tri konstitutivna naroda da se ova nova pravila koriste ne na način da se izigravaju, da se zloupotrebljavaju, nego da se jednostavno
koriste kao sredstvo odbrane svakog od tri konstitutivna naroda u federaciji. Ono što je visoki predstavnik uveo kao zaštitu od strane u preglasavanju u predsjedništvu Federacije BiH, a to je dakle da se u Federalnom domu naroda, u klubovima konstitutivnih naroda, dakle većina, kvalificirana većina mora potvrditi vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Klubovi konstitutivnih naroda u parlamentu Federacije imaju po 23 izaslanika, ali dalje postoji mogućnost biranja dijela hrvatskih i 2/3 srpskih izaslanika od strane Bošnjaka. Srbi koji su izrazito malobrojni u Federaciji po postojećim pravilima ne mogu biti legitimno zastupljeni, a što se tiče Hrvata i njihovih političkih predstavnika, oni imaju krajnju zaštitu u slučaju preglasavanja, a to je da kontroliraju minimalno 3/5 izaslanika u hrvatskom klubu, što je 14 izaslanika. Na hrvatskim je strankama da barem tih 14 izaslanika u klubu Hrvata budu na liniji koja će biti usmjerena kao odbrani hrvatskih nacionalnih interesa. Znači, veliki je to zadatak za oni koji bi pokušali da izigraju političku volju Hrvata. Pre svega je do kohezije stranaka, pre svega unutar Hrvatskog narodnog sabora, ali i ostalih stranaka za koje efektivno na terenu glasaju Hrvati kao sa kapacitetom birača. Podsjetimo, Schmidt je uputio nove amandmane na Ustav Federacije s ciljem deblokiranja formiranja vlasti u ovom entitetu 27. travnja prošle godine. Prethodno je po istom pitanju intervenirao u izbornoj noći 2. listopada 2022. godine. Stanje u Bosni i Hercegovini tema je o kojoj će večeras na zahtjev Rusije raspravljati Vijeće sigurnosti UN-a. Mediji navode i kako su Sjedinjene Američke Države uputile zahtjev da se na sjednici obrati i visoki predstavnik Christian Schmidt. Članica predsjedništva BiH Željka Cvijanović obratit će se videovezom Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda. Posredstvom ruske misije pri Ujedinjenim narodima, članicama ove međunarodne organizacije uputila je pismo prije samog zasjedanja. U njemu je između ostalog istaknula kako predsjedništvo koje se sastoji od 3 člana nije raspravljalo o nacrtu rezolucije o Srebrenici. Dodaje kako djelovanje stalnog predstavništva BiH pri UN-u u izradi rezolucije predstavlja nezakonit čin, odražavajući volju samo jedne etničke grupe unutar BiH. Budući da je to otvoreno kršenje propisanog postupka za određivanje i provođenje vanjske politike kao i zakona BiH, želim vas obavijestiti da će odgovorni za takve postupke u ime BiH, uključujući i šefa stalnog predstavništva BiH pri UN-u, biti suočeni s kaznenim postupcima pred nadležnim tijelima u zemlji, stoji u pismu Željke Cvijanović. Zbog rezolucije o Srebrenici ministrima vanjskih poslova svih država članica Ujedinjenih naroda, pismo je uputio i Bakir Izetbegović. Zamolio je za potporu za usvajanje rezolucije kojom se 11. srpnja proglašava Međunarodnim danom razmišljanja i sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine. Podrška rezoluciji nije ni geopolitičko, ni sigurnosno pitanje. To je jednostavno pitanje istine, humanosti i potpore obiteljima žrtava, čije je dostojanstvo svakodnevno na udaru negatora genocida, naveo je Izetbegović. Rezolucija u Srebrenici pečat je na istinu, poručile su majke Srebrenice. U Sarajevo su stigle iz Njujorka, gdje su na Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda sudjelovale u panel raspravi Memorializacija genocida, pravda, istina, iscjeljenje. Srbiji i srpskom narodu je potrebna zato što običan narod i njihova djeca žive u lažima, ne znaju pravu istinu. Kroz ovu rezoluciju saznaće pravu istinu. A nama je važno da gradimo bolje sutra, da naša djeca ne dožive ono što smo mi doživjeli, da tražu svoju djecu po masovnim grobnicama, da idu, da svjedoče, da putuju, da žive u miru i rahatluku. Naša su djeca budućnost i moramo sve učiniti da djeca saznaju pravu istinu. Vlada Federacije BiH iz proračuna je izdvojila 16 milijuna maraka za novorođenčad u 2024. godini. Svrha programa je materijalno osnaživanje obitelji na području Federacije koje tijekom ove godine ostvare potomstvo, a za svako novorođeno dijete bit će isplaćeno 1000 maraka.
U skladu s ovom odlukom Federalno ministarstvo rada i socijalne politike će sačinjavati pojedinačne mjesečne liste o korisnicima koji su ostvarili pravo i na osnovu kojih će se izvršiti isplata sredstava. Kako je obrazloženo, rezultat je jačanje sustavne potpore obiteljima s djecom pod jednakim uvjetima na području cijele Federacije BiH. Drugom odlukom usvojen je program utroška sredstava s kriterijima raspodjele kapitalni transferi neprofitnim organizacijama, ustanovama za zbrinjavanje na razini Federacije BiH u iznosu od 3 milijuna maraka. Ovim aktivnostima obuhvaćeno je 5 ustanova od federalnog značaja, ustanove za socijalno zbrinjavanje i zdravstvenu njegu Bakovići, Drin i Ljubuški, zatim ustanova za socijalno zbrinjavanje i zdravstvenu njegu Odgoj i obrazovanje Pazarić, te ustanova za socijalno zbrinjavanje Odgoj i obrazovanje Sarajevo. Cilj programa je pružanje kvalitetnih usluga smještaja i stručnog rada za 300 osoba koje borave ili rade u ovih 5 ustanova socijalne skrbi. Dogovor o sastavljanju većine u Hrvatskom saboru trebao bi biti postignut do 19. svibnja, rekao je hrvatski premijer Andrej Plenković komentirajući pregovore s Domovinskim pokretom. Optužio je ljevicu i SDP da napadaju HDZ umjesto da se povuku, čestitaju i krenu u svoje interne procese kako bi vidjeli zašto su ostvarili slab izborni rezultat. Predvodnik te politike, kršitelj Ustava Milanović, koji se sakrio već 2 tjedna, ide okolo po svakom sajmu, a bježi od vaših mikrofona, dakle neko ko je mjesec dana teško i grubo kršio Ustav i temeljne načela ustavnog poretka, doveo parlamentarne izbore na rub regularnosti, sada se sakrio negdje kao mali miš. Podsjećam još jednom, netko ko ima obraza doći na doček Rafala, hvaliti dolazak tih Rafala, a kada je trebao formalno se očitovati o odabiru Rafala, to je propustio učiniti. Dakle, to je John obraz. Sezona grijanja polako se privodi kraju. Upravo sada je vrijeme kada se brojni žele osigurati za iduću, prije svega peletom. Kakve su trenutačne cijene i imali prodaje, donosimo u idućem prilogu. Kada smo o ovoj temi govorili sredinom zime, peleta je na zalihama BiH proizvođača i trgovaca bilo više nego se moglo prodati, a prognoze za iduće razdoblje su slične. Zaliha ima, što kupcima ide na ruku, jer se cijene ne bi trebale značajnije mijenjati. Ništa se puno nije promijenilo, čak je situacija dosta gora po proizvođači konkretno. Imali smo toplu zimu kao i prethodne dvije zime, tako da peleta ima dosta na zalihama i u principu dosta proizvođača se odlučilo na drastično smanjenje cijena samo da se riješi zaliha i da plaćaju svoje tekuće obaveze kompanije. Proizvođači u središnjoj Bosni su nam u telefonskom razgovoru kazali kako se ovisno o A1 ili A2 kvaliteti peleta cijena kreće od 340 do 380 maraka, a predviđaju još nižu cijenu. Oni koji peletom trguju u cijelo BiH, poput tvrtke Drvosjeća, ogrjevno drvo po paleti prodaju po cijeni oko 130 maraka, a pelet... Stvarno ima potražnje i puno isporučujemo peleta za Mostar, 367 maraka je sada tona peleta. Malo je niža cijena, pa sada narod hoće samo da namiri svoje za iduću godinu, ako Bog da. Možete li riješiti ono što imate za prodaju? Kako da ne, da možemo. Sve smo izmirili, ja mislim da će još biti toliko. Odlazimo do tvrtke Cerovina koja se bavi proizvodnjom i prodajom. Ni ovdje nema nezadovoljstva. Pelet ide, a kupce se želi zadržati dobrom kvalitetom i dostavom unutar cijene. Cijena peleta ne oscilira previše u cijeloj Bosni i Hercegovini. Trenutno smo ovdje u Širokom Brijegu. Čujemo zvukove proizvodnje, a i prodaje ima. Cijena s dostavom u krugu nekih 100 km iznosi 380 maraka po toni. Ako se prisjetimo da su cijene u jesen 2022. išle i preko 800 maraka, pitanje može li ovakva cijena prihvatljiva kupcima održati kompaniju u poslovnom plusu. Znači, najbolje imati neki balans. Ja znam da dosta proizvođača ima svoje lojalne kupce koje paze i kada je dobra godina i loša. I to je jedan recept koji mi uvijek govorimo i potrošačima i proizvođačima, da
drže te vjerne dobavljače, vjerne kupce, da ih štite na neki način, da zajednički premostimo i dobre i loše periode. Tržište koje se bavi grijanjem doživljava turbulencije proteklih godina. Iz priče s peletom već neki proizvođači otpadaju, a kada bi se stabilizirala cijena i ponuda, vratilo bi se više postojećih i novih kupaca. Do tada će posao diktirati vremenska prognoza i cijene drugih energenata. Hercegovački uzgajivači jagoda ove godine u berbu su krenuli malo ranije nego prethodnih godina. Zima je bila blaga, veljača iznad prosječno topla, nakon čega je nakratko opet zahladilo. No na sreću uzgajivača štete po jagode nema. Prilog kolegice Marije Maslać. U Višićima pokraj Čapljine berba prvih jagoda započela je prije nekih 20 dana. Gospodin Rade Konjevod, koji se bavi već 10 godina s uzgojem jagoda, ima oko 8000 sadnica, od kojih svake godine dobije oko prilike 7 tona jagoda. Premda je urod nešto slabiji nego proteklih godina, uzgajivači jagoda su zadovoljni i ovogodišnjim. Pa jagoda ima, uglavnom tu sam, zadovoljan sam. Moglo bi bolje biti, ali s obzirom na vrijeme koje je bilo i kiše su velike bile, onda kasnije je bilo ugrijalo malo, pa su malo počeli ranije, pa onda sad opet se zahladilo i tako da je opet sad malo presjeklo, i, a valjda će se popraviti sad opet stanje kad malo ugrije ovo. Evo danas je baš vrijeme za njih. Blaga zima i iznad prosječne temperature išla su na ruku uzgajivačima jagoda, koji su ove godine berbu započeli ranije nego proteklih godina. No kišno razdoblje donijelo je i poneki problem uzgajivačima. Samo što je bilo puno kiše, pa su ove brazde što vi sad ovdje vidite, one su bile pune vode kad je to bilo. Pa to ipak malo utječe na korijen, na biljke i tako da. Agronom Bojan Kecman ističe kako velika količina kiše ne pogoduje nijednom voću, pa tako ni jagodama. Ako je duži period sa više kiša, ne pogoduje bilo kojem voću. Od jagoda do krušaka, dunja, borovnica, bilo koje voće. Sjetite se prošle godine kako je bilo stanje sa voćem. Nije bilo uopšte voće u većini dijelova BiH. Ni šljiva, a jabuka isto slabije rodila. Šljiva i krušaka pogotovo nije bilo. Jedino što se, pošto je bilo toplo, uglavnom, dakle i zimi sad na proljeće, ima malo više grinja. E, to je malo, da kažem, veći problem kod uzgajivača, ali oni to uspijevaju riješiti da li na organski način ili na konvencionalni. Domaće hercegovačke jagode mnogima su najomiljenije voće. Cijena uvijek ovisi o ponudi i potražnji, te o uvozu jagoda sa stranog tržišta, ističe naš sugovornik. Tako će kupci ove godine platiti malo nižu cijenu za razliku od prethodne, sve zbog uranjene berbe. U početku, ako nema uvoza, i to opet ima neke cijene. A ove godine je bila neka cijena, ali je brzo pala cijena, jer one su počele malo ranije. Naprimjer, sad 15.4. prošle godine jagoda je bila 7 maraka, a ove godine 4 marka. Dok se svijet okreće prema prirodnim, zdravim i lokalno uzgojenim proizvodima, uzgoj jagoda ima perspektivu. Njihovo vrijeme traje od travnja do kraja lipnja, a uzgajivači se nadaju kako kišno razdoblje koje je najavljeno od početka do sredine svibnja neće znatno utjecati na njihov urod. Ovih dana otvorena je prestižna međunarodna umjetnička izložba Venecijanski bijenale. Svoju kulturu i umjetnost svjetskoj publici predstavila je i Bosna i Hercegovina. Predstavljena je pod vodstvom ovogodišnjeg povjerenika i kustosa BH paviljona Marina Ivanovića. Gospodin Ivanović gost je našeg dnevnika. Dobra večer i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Muzej moderne umjetnosti Sveučilišta u Mostaru, na čijem ste čelu, Bosnu i Hercegovinu, predstavio je projektom Mjera mora. O kakvom projektu je riječ? Evo, kakve nam dojmove donosite iz Venecije? Pa projekt Mjera mora autora Stjepana Skoke propituje mediteranski identitet Bosne i Hercegovine, koji je vrlo zanemaren, neću reći potpuno se zaboravljen, ali sasvim sigurno zanemaren.
Pitali smo se postoji li, pored svih ovih tema koje stvaraju probleme, koje, zbog kojih imamo svoju bremenitu povijest itd., postoji li nešto lijepo što možemo tematizirati i time predstavljati našu državu na toj najprestižnijoj izložbi. Naravno da je to Mediteran, odnosno taj jedan dio kojega se možda Bosna i Hercegovina ponekad i srami kako ima premali izlaz na more, ali zapravo treba sama sebi čestitati i biti sretna zbog činjenice da pripada mediteranskim zemljama, da ona ima taj pristup tom velikom povijesnom moru i da je, kao što kaže Fernand Brodel, koji definira da Mediteran više počiva u zaleđu nego na samoj obali, ima taj zapadno-hercegovački pojas koji je u potpunosti mediteranski i kulturološki i klimatološki, i vegetacija je takva, običaji su takvi. Dakle, to je Mediteran u punoj svojoj srži koji smo kroz projekt Mjera mora prikazali na Venecijanskom bijenalu. Možemo reći da je Bosna i Hercegovina, evo kako ste i kazali, predstavljena u nekom boljem, ljepšem svjetlu. Kakve su reakcije bile? Pa moram reći da su reakcije izvanredne, da je, evo, možda će najbolje biti ako kažem kako je kolegica Sarita Vujković, direktorica Muzeja savremene umjetnosti iz Banja Luke, koja je dva puta za Bosnu i Hercegovinu organizirala nastup na Venecijanskom bijenalu, rekla da smo podigli ljestvicu u nekoliko segmenata. Dakle, svakako jedan od njih je prostor Palače Zorzi u Veneciji u kojoj je sjedište UNESCO-a. Dakle, sama ta činjenica daje projektu dodatni legitimitet, dodatnu važnost, a palača je i ambijentalno prekrasna. To je jedna renesansna palača sa velikim atrijem i suvremena umjetnost u taj povijesni kontekst djeluje nevjerojatno nestvarno zapravo. Dakle, to je broj jedan. Broj dva, sama produkcija programa otvaranja Venecijanskog bijenala sa državnim vrhom, sa umjetnicima iz cijelog svijeta koji su nam se pridružili, sa pripadnicima kulturne elite grada Venecije, sa djelatnicima fondacije Venecijanskog bijenala koji su također došli pa su onda komentirali kako je to možda najbolje otvaranje ili najbolji parti pod navodnike bio od država, jer većina država zapravo uopće nema otvaranje, nego samo pres konferencije. Zatim, pripadnici svjetskih medija koji su također prisustvovali našem otvaranju. Dakle, doista organizacijski jedna visoko, visoko podignuta ljestvica. Nastupala je grupa Dalmatino, nastupao je Saxi Tap iz Mostara, točilo se pjenušac, prvi pjenušac od žilavke, dakle, rezao se pršut, jel? Dakle, to su dijelovi našeg identiteta mediteranskog kojeg predstavljamo kao dio jedne šire, cjelovite priče. I gastronomija je naravno dio identiteta koji mi kroz ovu umjetničku perspektivu naravno smatramo primarnim, ali nismo ovo htjeli zanemariti. I treća stvar je činjenica državnog protokola. Dakle, do sada nikada ta razina, dakle, da je predsjedavajuća vijeća ministara koja je i govorila i svečano otvorila paviljon Bosne i Hercegovine, nazočila, da je nazočila ministrica civilnih poslova, da je nazočio zamjenik ministra vanjskih poslova, pa da je nazočio tajnik vijeća ministara, pa gradonačelnik Mostara u krajnju liniju, gradonačelnik Kreševa. Dakle, doista jedan, svi ljudi koji su na funkcijama, a pokazali su svojom prisutnošću da je to važan projekt. Nije to samo važan projekt u kulturi. Vi morate biti svjesni da ne postoji, s obzirom kako je kultura posložena u Bosni i Hercegovini, ne postoji ni jedan kulturni projekt o kojemu treba odlučiti vijeće ministara. Ni jedan, osim sudjelovanja Bosne i Hercegovine na Venecijanskom bijenalu. Da, što dovoljno govori o težini tog. I tekako govori o težini, ali je onda i vijeće ministara svojom prisutnošću, a pogotovo predsjedavajuća, pokazali koliko je to i važno za Bosnu i Hercegovinu da se dobro predstavi na tim mjestima. Autor projekta je akademski kipar Stjepan Skoko, a nastup je organiziralo sveučilište u Mostaru, što je, ako se ne varam, prvi put da jedno sveučilište organizira nastup Bosne i Hercegovine. Apsolutno. Dakle, sveučilište u Mostaru je preuzelo ulogu kroz svoju instituciju Muzeja moderne umjetnosti da organizira paviljon za Bosnu i Hercegovinu. Do sada takvih slučajeva nije bilo, ali moramo biti svjesni da niti institucije Muzeja moderne umjetnosti u gradu Mostaru također nije bilo. Imate Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske u Banja Luci, imate Umjetničku galeriju Bosne i Hercegovine u Sarajevu i Muzej savremene umjetnosti Ars Evi. Dakle, u Sarajevu postoje dvije institucije koje se bave istom temom, jeli?
moderne suvremene umjetnosti, a u Mostaru nije bila do sada. Prema tome, u trenutku kada smo je dobili, činjenicu da smo je osnovali, smo okrunili i time da smo organizator na ponos našoj državi, koliko je, hoću reći, iz riječi drugih ljudi, dakle onih koji znaju o čemu se tu radi, kako je teško organizirati takav jedan paviljon na visokoj razini, mislim, izvrsno odradili posao. Muzej suvremene umjetnosti, na čijem ste čelu, djeluje tek nekoliko godina, 3 do 4 godine, no već je organiziralo i brojne izložbe, ostvarili ste brojne suradnje. Evo, što planirate i u budućnosti? Pa, gledajte, naš muzej je nastao iz sveučilišne galerije koja je institucija vizionarska zapravo bila. Na neki način ona se pojavila u trenutku kada su se zatvorili neki prostori kao što je recimo galerija Alumini koja je bila kultna u Mostaru i tako dalje. A naša naravno misija jest podignuti ljestvicu maksimalno visoko jer mi smo obvezni prema činjenici da nam je sveučilište osnivač, obvezni smo na izvrsnost. Tako da su svi naši programi od publikacija, od gostovanja umjetnika, povjesničara umjetnosti i tako dalje, iz regije, iz svijeta koji dolaze, svi naši programi, sveučilišni likovni simpoziji, jedinstven u jugoistočnoj Europi i sve ostalo, dakle, doista na najvišoj razini kojom se možemo rukovoditi, koju možemo proizvesti, a nama su uzori veliki muzeji, kao što je Nacionalni muzej moderne umjetnosti u Zagrebu, čije smo standarde, recimo, publikacija, produkcije, izložbe i tako dalje usvojili. Sada trenutno našu zbirku koja je u nastajanju ćemo izložiti u trajnom stalnom postavu, a idemo i korak dalje, planiramo i jedan arhitektonski idejni projekt aneksa zgrade, što je jedna ovako mogućnost in futuro, ali moramo razmišljati i o mogućem razvoju toga, jer smo obavezni ne samo sveučilištu, nego lokalnoj zajednici u kojoj djelujemo, ali i sveukupno hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Uoči predstavljanja projekta Mjera mora također ste surađivali s brojnim institucijama, kako unutar Bosne i Hercegovine, tako i iz Hrvatske, prvenstveno iz Zagreba. Može li umjetnost poslužiti kao primjer i evo domaćoj politici kada je riječ o suradnji, kompromisu, dijalogu? Može, apsolutno, jer dakle, naša nije primarna bila institucija suradnje Nacionalni muzej moderne umjetnosti u Zagrebu, nego smo jednostavno uzeli njihov know-how, kako bi se to reklo. Dakle, oni imaju puno iskustva, pa su nam to iskustvo s nama podijelili. Ali naše partnerske institucije, najvažnije, su u Bosni i Hercegovini. To je Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine u Sarajevu, koja je ponudila da paviljon Bosne i Hercegovine iz Venecije preseli i izloži u Sarajevu kada se Venecijansko bijenale završi. I to je Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske u Banja Luci, koji nam je također dao sva svoje iskustva oko toga kako se do sada organizirao paviljon Bosne i Hercegovine, tako da nismo krenuli od nule, nego smo doista već imali nekakvu polazišnu točku koju smo trebali onda nadići, biti još bolji i tako dalje. Dakle, Mostar, Sarajevo i Banja Luka, to je nešto što predstavlja Bosnu i Hercegovinu. Ne možemo se zatvoriti samo u svoje neke čahure, kao što je recimo u ovom slučaju da sada bilo, jer kao što smo spomenuli, riječ je doista o državnom projektu. To je prvenstveno državni projekt u kulturi. Upravo tako, što je svakako hvale vrijedno. Hvala i vama na izdvojenom vremenu i na gostovanju u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Hvala vama na pozivu. Kip Svetoga Florijana, zaštitnika vatrogasaca, od danas krasi Mostarski vatrogasni dom. Svoga zaštitnika i Međunarodni dan vatrogasaca obilježili su u tamošnjoj profesionalnoj vatrogasnoj postrojbi koja je spremna za novu požarnu sezonu. U profesionalnoj vatrogasnoj postrojbi Mostar danas je bilo posebno svečano. Kip Svetog Florijana otkrio je mostarski gradonačelnik, koji je, zahvalivši vatrogascima na nesebičnom radu, najavio izgradnju novog vatrogasnog doma. Taj projekat već 2 godine radimo na njemu i mislim da ćemo u nekakvom vrlo skorom periodu ga i prezentirati građanima i početi sa izgradnjom jednog novog vatrogasnog doma, jer ovi ljudi stvarno zaslužuju puno, puno bolje uvjete nego što sad imaju. Nužno je kontinuirano ulaganje u opremu vatrogasaca, posebice u Hercegovini, koja svake godine u ljetnom razdoblju vodi borbu protiv mnoštva požara. Mi uvijek moramo težiti i željeti
ići dalje, opremati se bolje, nabaviti nova vozila i mogu reći da sigurno imamo i mogućnosti i načina da to i uradimo. Vatrogasna postrojba Mostar spremno dočekuje novu ljetnu sezonu. Nadaju se dobroj sezoni bez požara, te poručuju. Ne paliti najbolje uopće vatru ako nije nužno potrebno. I ako se ipak desi neki požar, onda je iznimno bitno da što prije se vatrogascima dojavi intervencija na naš vatrogasni broj 123. Što prije dobijemo dojavu, lakše ćemo i ugasiti požar i naravno pomoći vatrogascima u svakom pogledu. Manjak radnika osjeti se u svim djelatnostima, pa tako i vatrogastvu, no svake godine osiguraju određen broj sezonskih radnika, te su ih i ovaj put angažirali kako bi osigurali što mirnije ljeto. U amfiteatru Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače danas je održana komemoracija za Ivana Ovčara, prvog ravnatelja Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. Stigli su brojni prijatelji i poznanici, kao i građani Mostara, kako bi zajedno odali počast čovjeku koji je ostavio neizbrisiv trag u dvije profesionalne kazališne kuće u gradu na Neretvi. Ivan Ovčar preminuo je 26. travnja 2024. godine u Mostaru u 82. godini života. Ostaće trajno upisano da je Ivan Ovčar bio jedan od utemeljitelja i prvi inspicijent Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, a u mome i sjećanju svih nas koji smo ga poznavali, koji smo bili prijatelji s njim zajedno radili, ostaće sjećanje na jednog zbilja velikog i značajnog čovjeka, ali usto mudrog, odmjerenog, samozatajnog i dobročudnog. Jako sam cijenio ono što je Ivan kod sebe imao, jer je bio dugogodišnji djelatnik teatra i bio je, kako bih rekao, svećenički posvećen u onome što je radio, tako da i osobito imao jedan pozitivan odnos prema i želju da se pomogne prema mlađim ljudima i kolegama. I u tome mislim isto tako uspio i doveo kuću do ovoga do čega smo, što smo mi danas. Sutra su na rasporedu dvije utakmice 6. kola Lige 6 za prvaka Bosne i Hercegovine u košarci. Borac će dočekati Bosnu, dok će Široki na Pecari ugostiti Momčad Slobode. Ovo je za Širokobriježane važna utakmica u borbi za polufinale. Nakon pet odigranih kola u Ligi za prvaka, košarkaši Širokog nalaze se na petoj poziciji s omjerom 2-3. Sutra im protiv Slobode igra samo pobjeda i trener Velić ističe da će se tako i postaviti. Ne može računati samo na ozlijeđenog Duju Bralu, dok su ostali igrači spremni i motivirani uzvratiti Slobodi za poraz u Tuzli. Bitno nam je da budemo na tragu onoga što smo radili zadnju utakmicu protiv Borca kući, a i većim dijelom protiv Ivoke u gostima. Znači, imali smo u te dvije utakmice jako dobri momenata što se tiče igre prenesene u obrani. Nadam se da ćemo to sutra prezentirati tokom cijele utakmice i da ćemo se revanširati ekipi Slobode za poraz u Tuzli. Zadnji poraz na svom parketu u domaćem prvenstvu Široki obilježi upravo protiv sutrašnjeg protivnika. No unatoč tome domaći košarkaši vjeruju u pobjedu koja će ih dodatno približiti polufinalu play-offa. Mi kući nemamo praktički poraza već jako dugo vremena u BiH prvenstvu i pobjedom bi napravili jedan veliki korak prema play-offu BiH ligi, odnosno Final Fouru. Unatoč teškom ritmu, momčad je spremna za nove izazove u domaćem prvenstvu. Stručni stožer domaćih je svjestan kvalitete protivnika, ali Ivan Velić želi da Pecara ostane neosvojiva tvrđava. Imamo sigurno velik motiv da im se revanširamo i za taj poraz, a pogotovo ovaj Tuzli koji je bio onako tjesan i u samoj završnici, tako da branimo domaći teren, to nam je prvenstveni cilj u ovoj Ligi 6. Široki će sutra u 19 sati na Pecari ugostiti Momčad Slobode, dok će u isto vrijeme Borac dočekati Bosnu. U Ligi za ostanak sutra igraju Posušje i Leotar. Došli smo do kraja dnevnika. Uz naš program želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.